Neobično je čuti od nekog svjetskog putnika ostani doma. Međutim, mnoge neprilike mogu se iskoristiti i kao prilika. Ja sam ovu nepriliku iskoristio za obnovu svoje stare kuće u Zavojanima gdje se trenutno nalazim. Ne bih rekao u samoizolaciji, nego u prilici da se susretnem sa svojim djetinjstvom i tako nekako ovu priliku, zapravo ne priliku, oplemeni. Dragi moji, učinite da u ovo vrijeme napravite stvari za koje možda niste prije imali vremena.